Zagrebački nadbiskup kardinal Josip Bozanić predslavio je svečano euharistijsko slavlje na blagdan Cvjetnice, nedelje muke gospodnje, u župi Dobrog pastira u Brestju. Kardinal je istaknuo kako je i ova župa katedrala, jer katedralu čini živa crkva, katedralu čine vjernici okupljeni s biskupstvom. Nakon uvodnih riječi blagoslova maslinovih grančica i cvijeća koje su donijeli vjernici, uslijedila je procesija do crkve gdje se nastavilo misno slavlje. U kratkoj homiliji, nakon otpjevane muke, kardinal Bozanić je rekao kako nas navještaj muke uvijek iznova duboko dira na način koji ne možemo razjasniti svojim razumom. Zbog toga što je Isus podnio za nas muku, on je nama otvorio vrata uskrsnuća, vrata vječnog života. I koliko god puta zajedno s Isusom ponavljamo: Bože moj, Bože moj, zašto si mi to dozvolio? Zašto se to meni događa? Mislimo na Isusa i povežimo se s njime i molimo Isusa da nam pomogne da izdržimo. Da izdržimo poput njega, jer kraj nije smrt, niti grob, niti zapečaćen kamen na grobu, nego je kraj Bog, vječnost, uskrsnuće. Na kraju euharistijskog slavlja velečasni Zlatko Pavetić, župnik u Brestju, zahvalio je zagrebačkom nadbiskupu kardinalu Josipu Bozaniću što se odazvao pozivu i svojim dolaskom uveličao slavlje 40. obljetnice prvog misnog slavlja u njihovoj župi. U znak zahvale dar su prinijeli župljani koji su bili prisutni na prvoj svečanoj svetoj misiji. Župljani su u zahvale kardinalu uputili zahvale i župnicima Branku, Ivanu i Zlatku, koji su proteklih 40 godina dali svoj doprinos njihovoj župnoj zajednici.